U emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Raste broj oboljelih od koronavirusa u domovima za starije osobe. Može li se spasiti Imunološki zavod? U Petrovoj 3 nedostaje darivateljske krvi. Muzej grada Zagreba, kako je ovih dana primoran zatvoriti vrata za građane, odlučio je povodom Uskrsa svojim posjetiteljima pripremiti online izložbu. Radi se o izložbi nostalgičnoj za nekim starijim vremenima, kada smo u poštanskim sandučićima osim računa mogli pronaći i pokoju čestitku. Tradicionalne čestitke možete pogledati na njihovim službenim i Facebook stranicama. Evo, kod poznato je da je negdje u drugoj polovici 19. stoljeća su se počele tiskati čestitke, slale su se cijelim dijelom Europe. Tako i mi imamo zbirku čestitki koje su proizvedene i tiskane uglavnom u dijelu Austro-Ugarske monarhije, dakle u Austriji, nešto u Zagrebu. A danas su se stvari malo promijenile. Manje pišemo obitelji i prijateljima rukom, a više tipkovnicom. Tipkovnica i internet možda su nam omogućili da svojim najmilijima pišemo češće. No baš ništa ne može zamijeniti sreću koju dobijemo otvarajući kuvertu s pismom namijenjenim baš nama. Ali danas se više čestitke ne šalju. Čestitke danas, pogotovo u 21. stoljeću, su online, SMS porukama. A ovo je nešto što nas može podsjetiti na jedno vrijeme kad je to... Evo, čovjek je sjeo i nekom prijatelju, rodbini napisao par lijepih riječi i poželio sve najbolje za uskršne blagdane. Nekadašnje uskršne čestitke bile su šarene, slikane pastelnim bojama i uvijek su sadržavale barem jedan motiv karakterističan za Uskrs. Javljaju se službenih stranica, jaje je značilo genezu, postanak, pile simbol novoga života, proljetnice simbol rađanja novoga života u prirodi, zec simbol početka proljeća i znak plodnosti te začetka novoga života. Mnogi se građani, unatoč kriznim vremenima i epidemiji koronavirusa, nisu odrekli tradicionalnog obiteljskog druženja i običaja vezanih uz blagdan Uskrsa. Nakon Uskrsa zalihe namirnica su se poprilično ispraznile te ih treba nadomjestiti, naravno uz veliku dozu opreza. Ja bih se s time složio, kao ono propisano je metar u zatvoru, odnosno 2 metra je na otvorenome, tako da po svemu ne bi trebalo, maske služe da se štiti drugoga od ako je neko potencijalno zaražen ili ima respiratorne simptome, da bi se sačuvalo druge. Tako da važnije su neke druge mjere, tipa znači pažnje gdje se ostavlja obuća, odjeća, odnosno namirnice, znači ove, kad smo već kod namirnica, znači jednokratne vrećice plastične, odnosno ove škrnicli i takve stvari da se to mogu odmah baciti, odnosno eventualno ako su neke platnene vreće ili nešto da se prokuhaju na dobroj temperaturi. Tržnicama će ponovno biti omogućen rad i na njima će se moći nabavljati svježe namirnice, no naravno uz striktno pridržavanje mjera zaštite od zaraze. Znači, držati se mjera kao što se drži u svim ovim trgovačkim lancima, odnosno dućanima. Mene, ja pozdravljam otvaranje tržnica, da će se moći naša zdrava hrana prodavati, ljudi konzumirati i to će pomoći i našem gospodarstvu. Evo, nadam se da će iz ovoga izaći nešto dobro i za naše gospodarstvo. U vrijeme uskršnjeg blagdana vrlo je pozitivno što s obzirom na situaciju nema mnogo dodatnih liječničkih intervencija. Koliko sam primijetio, do sada nije nešto povećan broj, znači pridržavaju se ljudi svih mjera, kontakti su svedeni na minimum i paze na namirnice, paze na termičku obradu, na higijensko-epidemiološke mjere i ja mislim da tu neće biti nekih problema, odnosno većeg priljeva nego što je do sada bilo. Uskrs je za nama. I dalje treba slušati savjete liječnika, paziti kako na sebe, tako i na druge i problema, barem onih većih, ne bi trebalo biti. Koronavirus je preokrenuo živote svih građana, ne samo Hrvatske, nego i svijeta. Broj oboljelih iz dana u dan raste, no činjenica je da raste i broj umrlih. Testirano je 18.359 bolesnika, jučer od tog broja 569, što daje postotak pozitivnih od 9,28. Prosječna dob naših bolesnika je 49,94 godina, a imamo porast osoba ženskog
spola koje sad iznosi 51,3% u odnosu na 48,7% muškaraca. Nažalost, od jučer imamo 6 preminulih bolesnika, što dokazuje poznatu tezu da je ipak ovo smrtonosna bolest i da moramo napraviti sve da spriječimo širenje ovog virusa. Svi umrli bili su kronični bolesnici. Mjere propisane sa strane civilne zaštite i dalje su na snazi i biti će sve dok postepeno ne budemo imali pad oboljelih i pad smrtnosti. Da smo znali kakva nas ugroza čeka, vjerojatno bi puno toga prije pripremili, međutim ona se desila u jednom trenutku. I ovo je sad važan element da shvatimo, vjerujemo da ćemo ovu bitku pobijediti, da će ta ugroza biti iza nas. Međutim, kakav će biti modalitet postupanja u budućnosti prema ovoj ili nekoj sličnoj epidemiji? Mislim da je važno da naše društvo bude svjesno kao prvo svoje odgovornosti za ono što se u ovom trenutku radi, ali isto tako i svoje buduće odgovornosti. Tako da vjerujem i siguran sam da su sve naše odluke, sve naše mjere bile primjerene, usmjerene čuvanju života hrvatskih građana. Zbog ulaska koronavirusa u dom za starije i nemoćne u Splitu, stožer je promišljao da li su mjere dovoljno dobre. Sada su u tijeku neke korekcije, odnosno rekao bih neke modifikacije mjera koje smo donijeli. Većina mjera, osim ovih da se zaposlenici kohortiraju u 7x7 grupe, se provodi, dakle sve ono što se tiče higijene, dezinfekcije, kontrole ulaska, izlaska, sve se to provodi, ali ovo što se tiče kohortiranja je preporuka, dakle mi smo pretpostavljali da će možda biti nekih domova koji zbog malog broja djelatnika ili zbog drugih tehničkih poteškoća neće moći na taj način to organizirati, pa ćemo u tom smislu malo modificirati te mjere dok saznamo precizno koliko domova može ispuniti te uvjete i koliko ih može preći na takav način rada. Za sada je fokus na staračkim domovima i kako zaštititi tu najugroženiju skupinu ljudi. Kada će doći do ukidanja mjera, preostaje nam vidjeti. 16. travnja obilježava se Svjetski dan glasa. Taj datum obilježava se u cijelom svijetu jer je glas iznimno važan i potreban u svim područjima našeg života. Ove godine Dan glasa slavimo kao nikad do sad, u tišini. Manifestacije koje bi upriličile današnji dan zbog trenutne epidemiološke situacije su otkazane. Svjetski dan glasa se obilježava svake godine 16.4. Počeo se obilježavati prvo u Brazilu i to je bila zapravo ideja brazilskih liječnika, laringologa, koji su prvi na neki način osvijestili važnost da se odredi nekakav datum koji bi se posvetio glasu i samom očuvanju kvalitete glasa. Jako brzo nakon toga se zapravo u roku nekoliko godina ta vrlo pozitivna ideja došla na plodno tlo i možemo reći da se danas on slavi praktički u svim zemljama i u svim kontinentima. Glas nam omogućava da se izrazimo, ali na neki način stvara našu osobnost. Novih dana među najrizičniju skupinu spadaju upravo laringektomirani pacijenti. Oni su zapravo kronični bolesnici sami za sebe i često puta imaju još druge bolesti kronične, međutim oni su nažalost, to moramo biti svjesni, znatno zarazniji i za druge. Zbog toga što baš zbog i same traheostome, izbacivanja sekreta pod velikim tlakom, oni se moraju pogotovo čuvati ako i budu zaraženi da ne zaraže svoje ukućane i da imaju, znači, poseban oprez, da masku ne nose samo ovako kao druge preko usta i nosa, nego jedno pokrivalo moraju imati za područje vrata. Zbog koronavirusa, mnogi laringektomirani pacijenti koji su operirani ne mogu nastaviti s terapijom, koja je od iznimne važnosti za njihov oporavak. Nažalost, to je veliki nedostatak i gubitak i trenutno nisu pokriveni rehabilitacijom jer mi nismo na onoj prvoj crti obrane, nismo nužni i bitno je naravno čovjeku spasiti prvenstveno život što rade naši liječnici, operirati ga, a sve ono što slijedi nakon moramo čekati, znači rehabilitacijski postupak i nas logopeda i fizioterapeuta i psihologa nažalost malo mora pričekati samo dok mi dobijemo zeleno svjetlo od naših nadležnih da možemo raditi sa pacijentima, da je to sigurno kako za njih, tako i za nas.
Za sve one koji su nažalost ostali bez glasa imamo i važnu poruku. Svima želim da ostanemo zdravi, ali i da ostanemo dobro glasa. Ja bih željela poručiti da naravno laringektomirane osobe se ne brinu, da sva ona prava koja im je prava napomagala, pisanje doznaka, sve što je njima nužno i hitno u ovom trenutku da oni mogu obaviti na odjelima, na klinikama gdje su operirani, javiti se. Prije nego što dolaze, možda bi bilo uputno im reći da se telefonskim putem probaju sporazumjeti sa tražiti liječnika koji je operirao sestru ili nas logopede, uglavnom da brinemo o njima. Cijeloj hrvatskoj zajednici laringektomiranim, svim laringektomiranim diljem Hrvatske poručujemo da naravno da mislimo na njih, da će se sve naše aktivnosti nastaviti samo kad ova situacija prođe i kad budemo svi sigurni. S obzirom na ovu izuzetno tešku godinu, projekt Gradske pčelarske službe 112 od sada će se provoditi bez potpore Grada Zagreba, budući da su trenutno obustavljeni svi raspisani natječaji. Radimo stvarno ono maksimalno, sad smo u stalnim kontaktima sa Gradskim uredom za poljoprivredu i šumarstvo po pitanju dežurstva, jer to je jedna stvar koju grad treba, bez koje ne može. Ovo je već 15. godina da provodimo to dežurstvo. Ove godine su svi javni natječaji obustavljeni, tako da za sada idemo bez financijske potpore Grada Zagreba, bez obzira na to, to će biti naš obol ovoj krizi koja je, nas je zadesila tako kako je. Dio programa koji udruga provodi također je i edukativnog karaktera. Prošlu zimu, ne ovu nego onu iza, proveli niz edukativnih predavanja diljem Grada Zagreba. Tiskali smo jednu brošuru po tom pitanju kako postupiti, kome se obratiti. Ono što je najveći problem danas u Zagrebu, što ljudi ne razlikuju alergiju na ubod i reakciju na ubod. To je velika razlika i tu nastaje panika, probali smo ih i u tom smjeru educirati. Ne razlikuju pčelu stršljena i osu, pa smo i po tom pitanju ih malo educirali. Ta brošura se i dalje dijeli svakom prilikom, znači na svim ovim manifestacijama koje smo spomenuli. Dakle, i ove godine Zagrepčani mogu računati na svoje pčelare i biti bez brige po pitanju svoje sigurnosti, a i sigurnosti i dobrobiti naših zagrebačkih pčela purgerica. Poznati Imunološki zavod u Rockefellerovoj godinama ne funkcionira kako treba, premda je prije bio dragulj svjetske biotehnologije. Imali smo veliku financijsku krizu 2007. Imali smo krizu eura, a stoljeće je tek počelo. Upravo u takvim uvjetima Hrvatska mora biti okrenuta sebi, mora proizvoditi dakle krvne pripravke i sve druge biotehnološke proizvode koje je nekad proizvodio Imunološki zavod za sebe i svoje potrebe. Ova veličanstvena zgrada i ovaj kompleks, tu su nekad dolazile komisije Svjetske zdravstvene organizacije. Ovo je bio referentni centar za cijeli svijet. Ono što se ovdje radilo, od toga je učio i po tome se ravnao cijeli svijet. Saborski zastupnik Živoga zida Ivan Vilibor Sinčić bio je i predsjednik Istražnog saborskog povjerenstva za Imunološki zavod, gdje je radio uz još 15 kolega, no odaziv Sabora za oživljenje ove institucije tvrdi uvelike izostao. Koja god je u zadnjih 30 godina došla, dakle, uprava ili direktor ili koja god se vlada izmjenjivala, svaka je zadala veći ili manji rez ovoj nekad veličanstvenoj instituciji, osnovane 1893. godine i svako od njih snosi određen dio odgovornosti za koju očekujemo da odgovara. To je sve prijavljeno državnom odvjetništvu kad je povjerenstvo završilo svoj posao. Evo. Ako je ikada bilo vrijeme da se shvati važnost ove institucije, onda je to danas. No kako ovu ustanovu revitalizirati i kako je ponovno staviti u pogon, neki kažu da imaju rješenja. Znači, svi se dugovi Imunološkog zavoda mogu jednostavno riješiti prodajom ovog atraktivnog zemljišta. Ovo je ovdje razbacano, to je prije 50-100 godina i imalo neki smisao. Mi smatramo da ovaj zavod Imunološki treba biti izmješten na područje ili Velike Gorice, na primjer, ili Svetog Ivana Zeline, zbog niži komunalija, prire, svega ostalog i tako dalje. No taj plan, tvrde, nekima nije u interesu. Razni jastrebovi su proteklih mjeseci i godina obećavali nešto slično, međutim njihov je plan ošto bio da rasture, da tako kaže, Imunološki zavod, a da onda ovo atraktivno zemljište bude zemljište za izgradnju urbanih vila, gdje bi oni omastili brk, ajmo tako reći. Koji je najveći kapital Imunološkog zavoda? Najveći kapital sada leži tamo u objektu
virusnih cjepiva, a to su ampule u kojima se nalaze sojevi virusa. Od njih se mogu napraviti milijuni cjepiva. Evo što na takve ideje kažu neki medicinski stručnjaci. Kada je riječ o pandemiji, znači pandemija je bolest koja se širi na više kontinenata, onda je apsolutno jasno da je Hrvatskoj iz strateških nacionalnih razloga, dakle, važno da se ovakva jedna ustanova vrati i ne samo vrati, da se podigne još na viši nivo. Na konferenciji su više puta pozvali na izazivanje pritiska na vladajuće kako bismo povratili ovu instituciju nekada svjetskog glasa. Krvi koja život znači u Zagrebu manjka, a zaliha je premalo, tako nam javljaju iz Hrvatskog zavoda za transfuzijsku medicinu na adresi Petrova 3. Krivac za ovaj manjak je korona kriza koja je stavila građane u njihove domove i samim time smanjila broj dobrovoljnih darivatelja krvi. Mi nastojimo organizirati naše redovite akcije koje su po našem godišnjem planu, međutim morali smo neke terene i otkazati. Na nekim terenima smo primijetili da je i manje davatelja, vjerojatno su ljudi malo uplašeni oko svega ovoga što nas svakodnevno bombardiraju sa brojem bolesnih, zaraženih, umrlih, pa se vidi da je nešto i manji odaziv davatelja na darivanje krvi. Hrvatski zavod za transfuzijsku medicinu sa svih strana se trudi da razina darivateljske krvi ne padne na kritičnu razinu, no tu borbu ne mogu dobiti sami. Naravno, na svojoj strani trebaju imati i građane. Mi ne smijemo dozvoliti da nama krvi fali. Mi smo sad na nekakvim donjim zalihama i zato bi zaista pozvala sve dobrovoljne darivatelje krvi koji su naši stalni darivatelji i oni koji namjeravaju postati da se odazovu na darivanje krvi, jer bolesnici u bolnicama koji trebaju krv ne znaju da je koronavirus. I mi smo dužni osigurati im krvni pripravak koji im je potreban. Davati krv čak i u ovo doba epidemije, stručnjaci tvrde, sigurno je, tako da ne morate imati strah da nekoga zarazite ili primite zaraženu krv. Prema sadašnjim znanstvenim informacijama, putem krvi se koronavirus ne može prenijeti. Mi krv ne testiramo na koronavirus, međutim imamo nekakve dodatne, ajmo ih nazvati, ne pretrage kojima odlučujemo da li darivatelj može davati krvi ili ne. Sad su to malo stroži kriteriji. Isto tako nastojimo da prilikom same akcije darivanja krvi davatelji ne stoje u grupama, da držimo nekakav razmak od 2 metra između dva davatelja. Svakom davatelju mjerimo temperaturu, postavljamo dodatna pitanja koja su baš isključivo vezana uz ovu pandemiju koronavirusom. Uz ovo micanje svih sumnji na zarazu ili njezin prenos, iz Petrove 3 mole građane da ako su sposobni darovati krv, to i učine, te samim time učine dobro djelo. To su osobe koje nemaju trenutno nikakve infekcije, kronične, akutne, koje nisu bili na operacijama zadnjih 6 mjeseci, tetovažama, pirsinzima. To su sve kriteriji koji naši davatelji znaju. Međutim, u ovoj situaciji isto tako postavljamo pitanje da li je neko putovao izvan Republike Hrvatske zadnjih mjesec dana, da li je bio u kontaktu s nekim koji je pozitivan, koji je sumnjiv na koronu, koji je bio u samoizolaciji, koji je na koncu konca i prebolio. Do Petrove 3 možete doći čak i ako ste izvan Zagreba, a redoviti ste davatelj krvi uz predočenje iskaznice koju posjeduju redoviti davatelji. Stoga ne zaboravite da s koronavirusom druge bolesti nisu nestale, te svojom nesebičnom donacijom nekome poklonite život. U Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Andrija Štampar testirano je više od 200 osoba, od kojih je 6 pozitivno na novi koronavirus. Kroz trijažne ambulante Doma zdravlja prošlo je 70 korisnika, a građana u samoizolaciji je 4. Na dodatna testiranja upućeno je 20 osoba sa sumnjom na zarazu koronavirusom. Što se tiče situacije u privatnom domu u koji je COVID infekcija unešena, trenutno imamo 20 pozitivnih korisnika i 5 pozitivnih djelatnika. Sve ukupno testirano je 92 osobe. Kad je u pitanju situacija u Kukuljevićoj bolnici, i dalje imamo 5 pozitivnih djelatnika i sa ponedjeljkom, sa 18. se završava samoizolacija, u ponedjeljak se vraćaju, dakle kompletiraju ekipe i počinje se sa normalnim radom.
Što se tiče novih poteza stožera civilne zaštite grada Zagreba, izmješten je prostor za karantenu iz Tomislavovog doma na Sljemenu u hotel I na adresi Ive Robića 2. Što se tiče određene prvotne lokacije karantene na Sljemenu, dakle to je radilo dosta dugo i dobro, no međutim zbog praktičnih razloga, zbog otežanog prometa zatvarana Sljemenske ceste do gore do Tomislavca, zbog brojnih intervencija hitnih koje smo imali, jer ti ljudi nisu bolesni od COVID-a, da se razumijemo, ali drugih zdravstvenih tegoba, dolaska hitne pomoći, transporta u bolnicu, dakle razmatralo se u drugoj lokaciji. Trenutnu situaciju s koronavirusom komentirao je i gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić. Ja ne ništa dodat nego samo podijelit s vama zadovoljstvo da smo se danas ponovo obratili u kolotečinu, ono koja je bila prije dva dana. A to znači ispod 2,5% postotak pozitivni odnosu na testiranje. Opadanje broja oboljelih i stožera poručuju jedini je uslov za popuštanje postojećih mjera protiv širenja zaraze. Premda nam se na prvi pogled može učiniti da je biti školarac sada malo manje zahtjevno nego prije, jer se za prvi školski sat ne treba buditi rano ujutro i žurno navlačiti tenisice u nadi da se ne zakasni, tomu baš nije tako. Najbolje to znaju njihovi roditelji, ali i studenti učiteljskog fakulteta, koji su radi toga odlučili osnovnoškolcima ponuditi pomoć u savladavanju gradiva koje, kažu, ne usvaja se na isti način kao kada sjede u učionici. Radi se o novom ruhu projekta, zadaću napiši, jedinicu izbriši. I kako se ovo sve izdogađalo, korona i potres, i učenici u jednom trenutku uče na dvije strane, dakle uče na školi na trećem, koja je stvarno odlična i evo stvarno pohvaljujem sve one koji su sudjelovali u tome, a s druge strane dobivaju zadatke od učiteljica. I sad, tko će u stvari roditeljima i učenicima pomagati u tom cijelom kaosu? E pa pomoći će im baš oni, budući učitelji željni iskustva i pomaganja onima kojima su posvetili svoj životni poziv. A problemi s kojima se sada osnovnoškolci susreću pri usvajanju gradiva nisu isti kao oni problemi s kojima su se susretali kada su bili fizički prisutni u razredu. Između ostalog, oni nemaju problema, nego im jednostavno trenutno nedostaje cijela socijalizacija. Dakle, nemaju se s kime družiti, prijatelji im nisu tu, tako da mislim da im je to da je ovo u stvari oblik pomoći koji im je trenutno isto tako potreban. A što se tiče nastavnog sadržaja, pa to je uvijek nekako, ne znam, uvijek se protežu isti predmeti. Hrvatski, na primjer, trenutno je učenicima prvog razreda jako veliki problem kako da sad oni nauče pisati. Sve te prepreke sigurno će lakše prebroditi uz trud volontera koji su u ovaj projekt, osim svoga znanja, uložili volju, vrijeme, kreativnost i pomnu brigu. Jedna od tih volonterki je i Anja, koja u njemu sudjeluje već od početka semestra. Pa meni je to jako zanimljivo. Primarno zato jer me iznenadilo da roditelji nam se ne žele toliko obratiti. Više traže savjete nego što smatraju da dijete možda ima neki problem s nekim sadržajem. Tako da u principu ja dosta savjetujem roditelje. Objavila sam i objavu na Facebooku u nekoj grupi gdje su mi se stvarno roditelji počeli javljati i baš su samo većinom savjete tražili. Nekoliko roditelja se javilo s problemom, možete li molim vas raditi s mojim djetetom. Najčešće je to matematika, a meni je to sreća jer ja stvarno volim matematiku, pa mi to nikad nije bio problem. A svi znamo da je učiti najbolje ako se učitelj potrudi sadržaj učiniti što zanimljivijim i pristupačnijim. Stoga je buduća učiteljica Anja zabavno učenje odlučila ozbiljno provoditi. I na kraju obavezno ide neka igra. Da, zapravo dijete vidi da se to može koristiti svakodnevno. I ono što ja osobno radim, osmišljavam društvene igre za tu nastavnu jedinicu.